Evo danas je, kako znate, blagdan Krista Kralja, pa ova dva razmatranja će biti o Isusu. Kao prvo, Isus, obećani spasitelj. To bi bila tema prvog razmatranja. U vjerovanju kažemo, ispovjedamo vjeru, kažem u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga gospodina našega. Znači, tu je sadržano više toga, da vjerujemo Isusa Krista, da vjerujemo da on Sin Boži i da vjerujemo da on naš gospodin. Pa evo ovo, da vjerujemo Isusa Krista, to je već bremenito značenjima i sadrži puno toga. Isus Krist kao Sin Boži i obećani spasitelj je bio, njegov dolazak je bio pripremljen među nas. I ono što je Bog obećao, to je izvršio. Dao je obećanje spasitelja, na to je pripremao čovječanstvo preko izabranog naroda i onda ga je na kraju poslao ljudima. Mi znamo da grijeh koji čovjek učini i grijeh koji učinimo kolektivno, zajedno i slično, da zato moramo zadovoljiti Božju pravdu. I mi sami to ne možemo učiniti. Čovjek sam ne može da zadovoljštinu. Pozvani smo da dajemo zadovoljštinu i to je korisno i dobro, jer preko toga posvješćujemo sebi, evo, težinu grijeha, okajavamo dijelom taj grijeh i onda se otvaramo da primamo više milosti i možemo, dakle, onda preko toga u biti onda dolazimo do toga da se poveća naša ljubav prema Bogu. No, potpunu zadovoljštinu, pravu zadovoljštinu Božoj pravednosti može dati samo onaj koji je ravan Bogu, dakle sam Bog. I to je razlog zašto je druga božanska osoba, dakle Sin, primio čovječje tijelo, utjelovio se i dao onda u svome tijelu, otkupio nas. Evo, to je ono što je mogao učiniti samo Bog, on je to učinio preko toga kad je uzeo naše čovještvo, utjelovio se, živio među nama i dakle otišao na križ. Mi vidimo da u povijesti spasenja da se Bog nije ograničio na to da Izrael oslobodi iz ropstva egipatskog i da ga oslobađa kasnije od raznih ovih okupatora i tlačitelja. No evo, ovaj izlazak iz Egipta, kad je Bog izveo svoj narod iz Egipta, to je ono najočitije da Bog može osloboditi od zemaljskog ropstva cijeli jedan narod onda kad on to hoće. I to je bila priprema za ono pravo oslobođenje do kojeg je bilo stalo Bogu. A to je dakle da oslobodi narod od njegovih grijeha. Tako da je ovaj izlazak, ovo oslobođenje od zemaljskog ropstva, bilo slika onog pravog oslobođenja od ropstva grijehu. Pošto je grijeh uvijek uvreda nanesena Bogu, i to je ono što u dijelu činu kajanja molimo, i to je ono što najčešće i zaboravljamo. Mi smo svjesni, evo, kako grijeh može negativno djelovati na nas same, kako poremeti ovaj unutarnji sklad, kako nam stvori loše navike, kako jednostavno nam bude zapreka da činimo dobro, kako nam izaziva nezadovoljstvo i jednostavno tjeskobu i muku unutarnju. Svjesni smo također koliko grijeh utječe na naše odnose s drugima. I to je ono što se preko toga ruši odnosi i oni, ne samo onima koji su nam daleko, nego i s onima koji su nam blizu, pa i s onima koji su nam najbliži, kao što su članovi obitelji. Počeo sam čitati jednu knjigu o tome kako opisuje život jednog
misionara u Amsterdamu i on Amsterdam vidi kao novi Babilon i kaže, evo, tu je jedna od stvari koja ga se posebno dojmila, jest ta da je tu prošireno masovno, dakle, ta razna psihička oboljenja. I ljudi onda, oni nudu tu psihološku pomoć na razne načine, tako i na telefon, kaže posebno preko zimskih mjeseci kad je dan kratak, onda upadnu u kolektivnu depresiju i onda zovu te telefone i onda da se s nekim mogu ispričati, da se mogu pojadat, da im bude lakše. I jasno imaju i na raspolaganju i ovu i kemiju, dakle razne ove preparate, lijekove da im, koji i na taj način žele ublažiti. A to je društvo koje se diči sa ateizmom. Dakle, to je duboko sekularizirano društvo, dakle, duboko upalo u poganstvo. Evo, vidimo, imaju dobro stanje, imaju odmetnuće od Boga, a imaju onda i posljedice toga koje kušaju da jednostavno nisu sretni, da su duboko nesretni. No evo, kako možemo spoznati što grijeh proizvodi u nama, ako se ispitujemo, ako gledamo, dakle, i ako smo imalo samokritični, kao što možemo spoznati što grijeh proizvodi u odnosu prema drugima, tako je, dakle, isto očito da grijeh razara naš odnos s Bogom. Mi vidimo kod opisa prvog grijeha da su se Adam i Eva sakrili od Boga. Znači, to je ono što su oni mogli prije s Bogom pričati kad bi ko htjeli. Dakle, nije im trebalo upasti u posebno jedno stanje ekstaze i dobiti neku posebnu mističnu milost, nego im je to bilo dostupno kad ko zažele. Evo, sad su oni povlače iz toga kontakta i razgovora s Bogom. Jer se jednostavno ne osjećaju dobro. Petar će to reći, odlazi od mene, Gospodine, nisam dostojan. I dakle, to će, grešnik sam. Znači, tu je ono kad čovjek koji uvjeri, on će na neki način, evo, vidjeti da ga grijeh čini nedostojnim. Pa će se onda, dakle, staviti na mjesto koje mu pripada, ponizit će se i slično. Međutim, činjenica je da nas grijeh udaljava od Boga, da mi onda gubimo osjećaj za Boga. Da jednostavno ne možemo se sabrati, ne možemo biti posvećeni tome odnosu, nego smo rastrzani, rastreseni i zabavljeni nečim drugim. Evo, to je ono što možemo vidjeti kad čovjek prije spavanja gleda televiziju, da se opusti, što ja znam kakva je, mi sebi opravdanja nađemo, i onda kako će zaspati, koje će ga misli pratiti u snu. Dakle, pratit će ga, vjerojatno misli na ono što je gledao i ono što ga, na što ga je to asociralo. I teško je onda zaspati sa mišlju na Boga. Zato ta sabranost prije spavanja, znači od večere, pa dakle, ili od 8 sati pa dalje, je vrlo važna. I mi vidimo da je čovjeku potrebna jedna priprema. Danas, kad nam je mobitel stalno na dohvat ruke, onda je to nešto što preko poruka, obavijesti i slično, stalno nas drži u kontaktu sa svijetom. I naše su misli mogu biti stalno zaokupljene s time. To je prije ono što smo mogli imati sa strelovitim molitvama, da stalno imamo upravljenu misao na Boga i da stalno budemo povezani s Bogom. Sad smo povezani s mrežom i sa nečim drugim. Tako da grijeh ruši sva tri odnosa. Odnos prema čovjeka, prema samom sebi, odnos prema bližnjemu i odnos prema Bogu. No grijeh je također i uvreda nanesena Bogu. I o tome manje razmišljamo. Znači, mi gledamo kroz sebe ono što možemo spoznati, ali kad gledamo sa Božjeg stajališta, onda nam je to teže razumljivo.
I to je tako veliko, jer se grijeh prosuđuje prema onome kome je uvreda nanesena, pošto je nanesena Bogu, koji je neizmjerno dobro i koji je jedini Bog i stvoritelj, onda je to nešto tako veliko da mi zato ne možemo dati zadovoljštinu. To ne možemo izbrisati. To jedino može sam Bog. Stoga Izrael, spoznajući sve više kao narod općenitost grijeha, neće moći više tražiti spasenje osim u zazivanju imena Boga Otkupitelja. Vidimo da su oni kao narod bili svjesni svoje grešnosti, pokušali su tome doskočiti, da su evo zakonski to sve pokušali suzbiti i regulirati, pa imaju preko 600 propisa koje je potrebno obdržavati da bi čovjek živio kao pravednik. Međutim, vidjeli su onda da ni to nije dovoljno, da i zakon jednostavno ne može dati pravednost, da zakon ne može zadovoljiti, dakle, nadoknaditi onu štetu koja je učinjena grijehom u odnosu prema Bogu. I onda su spoznali da se to može učiniti jedino u zazivanju imena Boga Otkupitelja. Evo, zato je, kako ćemo vidjeti, i nama posebno važno ime Isus. Ime Isusovo označava njegovu službu. Tako Isusa znamo kao Isus Krist, ali evo, to su dva različita imena. Mi možemo reći jedno, to su ime i prezime, ali u biti ime je samo Isus, a prezime je, evo, dakle, Krist, to označava poslanje koje ima, ali to označava njegovo ime. Dakle, samo ime Isus označava ga kao spasitelja, jer Isus u hebrejskom znači Bog spašava ili skraćeno spasitelj. Zato je anđeo Gabriel rekao Josipu, nadjeni mu ime Isus, jer će on izbaviti narod svoj od grijeha njihovih. Dakle, to nije novo ime. To ime već postojalo prije u židovskom narodu i možemo ga susresti u Starom zavjetu kad čitamo. Dakle, ali evo, dakle, to je bilo ime koje je najprimjerenije i najviše odgovara samo Isus. I razlog koji daje anđeo jest zato jer će on izbaviti narod svoj od grijeha njihovih. To ukazuje na ovo poslanje Isusovo da će nas on spasiti od grijeha. Drugo ime, Krist, ili u židovskom jeziku Mesija, znači pomazanik. A mi znamo iz Starog zavjeta da su se pomazanici zvali tri skupine ljudi. Proroci, svećenici i kraljevi. Proroci su na neki način bili pomazani izravno od Boga ili su, kao što je bio izabran Elizej, bili, dakle, pomazani od većeg proroka, u ovom slučaju Ilije. Dok su svećenici i kraljevi imali regulirano svoje pomazanje. Dakle, i odatle dolazi svećenički red. Dakle, svećenici su bili službeno na neki način zaređeni za tu službu i tu se koristilo ulje kojim bi se pomazali. To već u Starom zavjetu. Mi danas vidimo da se to koristi kod ređenja svećenika, ali se koristi i u krizmu. Koristi se i kod ređenja biskupa i papi. Tako da je, evo, to nešto što je zadržano do danas. I tu se onda vidi ono zorno što je to pomazanje. Kraljevi su bili pomazani, pomazivani od proroka ili svećenika.
to se nastavilo sve do, dakle, sve do 16. 17. stoljeća i kasnije. I tu je također bilo onda očito, evo, da je vlast od Boga, da tu vlast Bog udjeljuje, zemaljsku vlast udjeljuje jednoj osobi koja onda, dakle, u ime Božje kraljuje i vrši tu vlast. Mi kao krštenici smo baštenici svi triju službe, i proročke, i svećeničke, i kraljevske. No, to je, te tri obe, sve tri službe su svoje puno ostvarenje imale jedino u Kristu. Zato su i proroci zvali spasitelja Mesija ili pomazanik, da označe ovu trovijaku njegovu službu, proročku, svećeničku i kraljevsku. Kad kažemo po redu, ti si svećenik po redu Melkisetekovu, on nije zaređen od nikoga, nego samo od Boga. Kao prorok je također od Boga imenovan i kao kralj. Ta se trostruka služba u Isusovom životu očitovala jasno. On je kao prorok ili učitelj učio ljude. Tu vidimo da u tom njegovom naučavanju da su bili sadržana i razna proroštva. Znači, kad govori o posljednjim vremenima, kad govori o uništenju Jeruzalema i drugim stvarima, onda se vidi da, evo, on zna ono što pripada samo Bogu, zna budućnost. Nije došlo moje vrijeme, evo, sad je čas i slično. Dakle, on je tu jednostavno nastupa suvereno kao prorok. I tu se, dakle, kroz njegovo učiteljstvo očituje to, ta njegova proročka služba, a ova svećenička služba se očituje prije svega kad sebe za žrtvu prinosi Bogu. Evo, tu je se dogodilo naše otkupljenje, tu se u biti dogodilo naše spasenje. On je sam svećenik i on je sam žrtva. Dakle, on je jaganjac Božji, ali on je i onaj koji sebe prinosi. Tako kad svećenik slavi misu, onda to čini in persona Christi, u osobi Isusa Krista. Dakle, Krist djeluje preko njega, a prinosi se opet ista žrtva Isusova, koja se upresutnjuje na oltaru. I treća služba, on je kao kralj osnovao svoje kraljevstvo. I to je kraljevstvo specifično, znači, zato jer nije od ovoga svijeta, kako on to tumači Pilatu, nego je to duhovno kraljevstvo. Crkvu koju je on vječni poglavar. Evo, dakle, Kristovo kraljevstvo je crkva i on je glava crkve. Papa je namjesnik, dakle, onaj koji ima vrhovnu vlast u crkvi na zemlji, dakle, ali je on namjesnik koji mora odgovarati onome koji ga je doveo na to mjesto. Dakle, mora polagati računa o glavi crkve, dakle, Isusu Kristu, o svome djelovanju. Zato nitko u crkvi, pa ni papa, ne može ići protiv glave, činiti nešto drugačije od onoga što je Krist odredio. A ono što je Krist odredio, to je zacrtano, nepromjenjivo, Svetom pismu i u predaji crkve. Znači, to čini polog vjere. I taj polog vjere ne može niko iskriviti, suprotnoga tumačiti i slično, kao što danas, evo, vidimo da se događa. U protestantskim zemljama imaju jednu zanimljivu pojavu, a to je da se neki njihovi pastori, koji su plaćeni od države, obavljaju svoju službu, pastorsku, dakle, to je njima pandan za svećenika, jednostavno kažu da su, za sebe da su nevjernici. Znači, oni su možda imali vjeru, pa su izgubili, a možda su i postali pastori, a da uopće nisu imali vjeru. Svakako, dakle, oni kažu, ali mi držimo da je naša služba korisna, jer mi možemo pokazati djeci, pokazati mladima, dakle, da je vjeronauk
indoktrinacija da nije potreban i da možemo im približiti to da Bog ne postoji. Znači, oni onda koriste svoju službu da vrše sasvim nešto suprotno od onoga zašto su predviđeni i poslani. I to je ono što se na neki način događa sve više i kod nas, da taj utjecaj protestantizma ulazi u crkvu i da imamo sve više vjernika koji su vjernici samo po imenu, koji više ne vjeruju da je stvarno prisutan u Eukaristiji, ne vjeruju u ispovijed, ne vjeruju dakle, u druge sakramente, u brak, nerazrješivost braka. I to vidimo na zapadu da se to masovno događa i događa se i kod nas. I to je ono što se onda prenosi i na svećenike. Da imamo svećenika koji su mlaki u vjeri, koji su, dakle, kojima se vjera pokolebala i to nije se začuditi. Jer ako neko kao svećenik živi svjetovno ili živi u grijehu, dakle, kao što se to događa kod svećenika homoseksualaca i slično, dakle, onda on svetogrdno drži svetu misu, jasno da u tome stanju, ako to traje duže vremena, da to jednostavno on čini dva najmanje teška grijeha i da to ubija njegovu vjeru, ubija njegovu savjest i on na kraju, dakle, izvanka obavlja što treba. Dakle, njegovi su sakramenti i misa valjani, ali dakle, on jednostavno sve više zrači nevjerom i sve više se on sam udaljava od Boga. I to je ono što onda vidimo da se može upast i u potpunu nevjeru. A izvanka, evo, zadržati privid, jer čovjek evo ne želi sad radikalno mijenjati svoj život. No, kako vidimo, u tom duhovnom kraljevstvu u crkvi, evo, kako je Krist jedna i jedina glava, njemu svi moramo polagati račune. Proročanstva dokazuju božansko poslanje Kristova. Znači, Stari Zavjet i proroci koji su bili prije Krista, oni govore o tome kako možemo prepoznat Krista, kako možemo prepoznat Mesiju, pomazanika. Zanimljivo je da mi do dolaska Kristova nismo imali neki 5 stoljeća, nije bilo proroka. 450 godina točnije do Krista nije bilo proroka. Zadnji prorok, možemo reći, bio Ivan Krstitelj, koji opet nije ništa prorokovao. Znači, nego je, evo, proročkim životom, dakle, jednim radikalnim evanđelskim životom, on jedino što je navijestio, evo, Mesiju i pripremio put Mesiji, Kristu. Što je proroštvo? To je točno i sigurno navještenje budućeg događaja koji se stoji do slobodne volje Božje ili ljudske, znači do događaja iza kojega stoji ljudska volja ili Božja volja. To je nešto što ne može znati nitko osim Bog. To se iz naravnih uzroka ne može unaprijed znati. Mi danas imamo karikaturu proroštva u svijetu, jer Sotona i ne zna ništa drugo nego oponašati Božje djelovanje, pa onda imamo takozvana prediktivna predviđanja, prognoze. Znači da se najavi ono što će se dogoditi za godinu, 2 dana, a u biti najavljuje se ono što je već isplanirano, pripremljeno i što će se onda, dakle, izvršiti, da se na taj način javnost pripremi. Znači, kad Bill Gates kaže da će, kad je najavljivao koronu, dakle, on je prije toga su oni bili organizirali i vježbe godinu dana prije, dakle, kako postupati u slučaju pandemije, dakle, i čak se koristio i naziv COVID i slično. Evo sad,
ponovno najavljuju da bi to moglo se opet dogoditi druga takva pandemija 2024. Znači, to nisu proroštva, nego su, dakle, to ova prediktivna programiranja. Unaprijed ti reče ono što je u biti on ili ti moćnici što su isprogramirali. I onda ti, evo, dobiješ dojam, evo, to su neka praktički božanstva koja znaju što nam budućnost nosi. Dakle, tako da je to jedno oponašanje, jedna karikatura. Mi vidimo da Bog, da Sotona nekad otkriva stvari, recimo u egzorcizmu i slično, koje su ljudima opsjednutome nedostupne i nepoznate. Znači, to je nešto što se može naravnim putem objasniti. Sotona nas prati od začeća do groba i on zna sve što smo mi učinili izvanjski, što smo rekli, napisali, dakle, kako smo se obhodili, i njemu nije problem izvući iz toga našeg dosija bilo koji podatak, i onaj najsramotniji, najkompromitiraniji, dakle, i iznijeti ga na djelu. Ali Sotona ne može znati što će biti u budućnosti. On može prognozirati i reći, evo, sad je stala bura, pa mi može reći, sutra će biti jugo. Dakle, i jel vidi kako su oblaci nad nama, kuse, kako puše vjetar i slično. Dakle, i on može stvoriti privid, dakle, da je proroštva. Ali pravo proroštvo koje zavisi od Božje volje ili koje zavisi od slobodne ljudske volje, on ne može imati, nema na raspolaganju. Dakle, pravo proroštvo takve vrsti može dati samo Bog. Iz naravnih uzroka se ne može unaprijed znati. Dakle, pravo proroštvo može biti samo od Boga, jer samo Bog može znati što će se dogoditi. A ovisi jedino od njegove volje ili od ljudske volje. Zato kad se to proroštvo dogodi, onda to sam Bog potvrđuje. Za Isusovo božansko poslanje svjedoče najprije proroštva. I on vidimo kad se obraća farizejima i slično, da on jasno govori zašto bi trebali povjerovati u njega. Dakle, ne samo na temelju dijela koja čini, na temelju čuda, na temelju svjedočanstva Otca, nego i na temelju pisma u koje se oni zaklinju. Ta su proroštva o njemu rečena i na njemu se ispunila. Proroštva spadaju i slike koje su naprijed označavali osobu i dijela Kristova. To je ono, kako vidimo, jedno duhovno tumačenje događanja u Starom Zavjetu koji nam pomaže da vidimo da i to pripremalo dolazak Kristov. Takve slike Spasitelja bile su osobe. Abel, pravedni. Evo, vidimo da je on slika Krista, Melkizetek, po redu Melkizetekov svećenik, pravednik, Izak, Josip, koji isto nosi naziv pravedni, koji je, evo, spasio svoj narod u Egiptu, Mojsije, je također slika Kristova, David, prorok Jona, a isto tako i događaji i neke uredbe koje imamo u Starom Zavjetu. Tako, kovčeg Noin, arka ili korablja je evo slika crkve, koju duhovno kraljevstva Kristova, gdje se događa spasenje. Vazmeni jaganjac koji je bio prinesen u Egiptu i koji se onda kasnije prinosio u oči paske u Jeruzalemu, evo, to je slika Kristove žrtve koju će on prinijeti na križu. Prijelaz preko Crvenog mora, izbavljenje naroda fizički od Egipćana, evo, događa se nama, dakle, sa Kristovim otkupljenjem. Mana, koja je slika Euharistije,
Znači, tu je narod bio hranjen 40 godina u pustinji. Evo, to je slika onoga nadnaravnog kruha kojeg mi dobivamo ovih 2000 godina i koji se slavi širom cijelog svijeta. Možemo reći svaki trenutak se događa pretvorba. I ako ima koliko, neki pola milijuna svećenika, sad računajte da svaki od njih dnevno slavi svetu misu, onda vidimo da je to onda žrtva koja se prinosi neprekidno Bogu. Podizanjem jedene zmije, evo to je slika križa na kojem se dogodilo naše spasenje. Slike su također žrtve i ostali obredi zakona Mojsijeva koji su sažeti onda u našu misu. U proroštvima se tako jasno označuje spasitelj da ga nije bilo teško prepoznati kad je došao. Tako su proroci prorekli vrijeme kada će spasitelj doći na svijet. Proroku Danielu arkanđel Gabriel je rekao 70 sedmica odsječeno je da se dokonča grijeh i da se dovede pravda vječna i pomaže sveti nad svetima. Od izlaska riječi da se opet sagradi Jeruzalem do Krista vođe bit će sedmica i 62 sedmice. To je jedan govor zagonetni koji na kraju, kad gledamo koliko je godina proteklo od ovog proroštva do Krista, to je nekih 490 godina, to je 70 puta 7, 70 sedmica, dakle jedna sedmica dakle, može označavati jednu godinu i tu vidimo da onda evo, možemo doći do toga. Prorečeno je bilo mjesto gdje će se Krist roditi i zato kad dolaze mudraci, pitaju Heroda, Herod pita pismoznance i oni točno kažu, citiraju proroka Mihala i koji kaže da je prorečeno da će to biti Betlehem. I ti Betleheme malen si, ali iz tebe će mi izići onaj koji će biti gospodar Izraela. Prorečeno je da će se spasitelj roditi od djevice. Tako Izaija kaže, eto, djevica će roditi sina. Prorečeno je da će spasitelj činiti čudesa, bit će ubog i ponizan i da će trpjeti i umrijeti. Tako kod Izaije nalazimo proroštvo, Bog sam doći će i spasit će vas. Tada će se otvoriti oči slijepima i uši gluhima, bit će otvoreno. I na to se proroštvo poziva Isus kad odgovara onima učenicima Ivana Krstitelja. Da li si ti Mesija koji ima doći? Prorok Malahija kaže, raduj se mnogo kćeri Sionska. Evo kralj tvoj će doći k tebi, pravedan i spasitelj, on ubog i jaše na magarici. Sjetimo se cvjetnice. Treći prorok Zaharija kaže, izmjeriše plaću moju 30 srebrnika. Evo, na to nije utjecao Isus izravno. Možemo reći, magariju se sam izabrao. Ali dakle, 30 srebrnika, to su odredili njegovi neprijatelji koliko će platiti ljudi. U psalmu 21 nalazimo proroštvo, probodoše ruke moje i noge moje. Odijeliše među sobom odijelo moje i za haljinu moju baciše ždrijeb. Evo tu je opisana točno muka. Čavljima su mu proboli i ruke i noge. Podijelili su njegove haljine i za haljinu su na koncu preostalu bacili kocku. Izaija na koncu kaže, on bi ranjen za zakonja naša. Kao ovca na klanje vodit će se i kao janje prestrigačem neće otvoriti usta svojih u svojoj muci. On vidimo ne govori. Ostaje tih. Rekao je ono Pilatu što je trebao. Posvjedočio pred velikim svećenikom i zato su ga osudili. A onda, evo, cijelim putem, križnog puta praktički šuti. Ne otvara usta, ne brani se, ne opravdava se.
Prorečeno je njegovo uskrsnuće. Tako psalam 15 kaže, nećeš ostaviti duše moje u grobu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi trulost. I prorečeno je da će Krist osnovati kraljevstvo koje će trajati sve vijek. Psalam 71 kaže, vladat će od mora do mora i klanjat će mu se svi kraljevi zemaljski, svi narodi služit će mu. Proroci su prorokovali dugo vremena prije Krista. Posljednji prorok Malahija prorokovao je 450 godina prije Krista. I ta proroštva su bila poznata ne samo židovima, nego i poganima, jer je sveto pismo bilo prevedeno na grčki jezik. To jest, mislim ovdje na Stari Zavit. Oni su među Grcima imali veliku dijasporu, nije to bio nikakav problem. Zato je očekivanje Mesije bilo rašireno i među židovima i među poganima. Očekivali su Božjeg poslanika, izbavitelja i usrećitelja ljudskog roda. I sva su se ova proroštva do najmanjih dijelova ispunila na Isusu Kristu, kao što nam svjedoči njegov život. I zato su se na ova proroštva mogli pozivati sam Krist i njegovi apostoli, da bi potvrdili istinitost nauka. Isus uči o sebi da je spasitelj. To je jasno učio, na primjer, ženu Samaritanku. Kad je ona rekla, znam da će doći Mesija, rečeo Isus, ja sam koji s tobom govori.